Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati jako bitne informacije vezane uz astmu. Govorit ćemo koji su najvažniji vitamini, specijalno 1, koji će vam iznimno pomoći kod astme. Reći ćemo što je astma, koji su prvi jasni simptomi i glavni uzroci da vi imate astmu. U jednom dijelu emisije ćemo govoriti kako kemijski lijekovi pokušavaju liječiti vašu astmu i nikada to ne uspijevaju. Govorit ćemo o njihovim nuspojavama i naravno na kraju emisije ćemo završiti sa jednim krasnim čitanjem iz same Biblije. I krenimo o tome što je astma. Astma je kronična, dugotrajna i često doživotna bolest dišnih puteva, čija je glavna karakteristika stalna upala bronha, sitnih cjevčica koje zrak provode do plućnih alveola. U zdravim plućima bronhi su otvoreni, elastični i omogućuju slobodan protok zraka pri svakom udisaju ili izdisaju. Međutim, kada osoba boluje od astme, unutarnja stjenka bronha postaje pretjerano osjetljiva i upaljena, zbog čega dolazi do suženja dišnih puteva, otežanog disanja i karakterističnog piskanja u prsima. Tijekom astmatičnog napada bronhi reagiraju burno, njihovi mišići se grče, sluznica otiče, a u njima se stvara gusti sekret ili sluz, koji dodatno blokira prolazak zraka. Osobito tada ima osjećaj osoba da diše kroz usku cijev. Borbom pokušava udahnuti dovoljno kisika, a svaki udisaj izaziva napetost i nelagodu. I često kada krenu ti astmatički napadaj, naravno da osobe doživljavaju slično nešto kao paničnim napadima. I često upravo ova astma djeluje na onaj psihološki aspekt svake osobe jer izaziva dodatan strah, specijalno kada se očekuje sami astmatični napadaj. Možemo reći da se astma može pojaviti u različitim oblicima i intenzitetima. Kod nekih je blaga i povremena, a sa napadima samo u određenim situacijama. Primjerice tijekom alergijske sezone, nakon intenzivnog fizičkog napora ili pri udisaju hladnog zraka. Dok kod drugih je bolest kronično prisutna sa čestim i jutarnjim napadajima koji otežavaju san i svakodnevno funkcioniranje. I ono što mi danas znamo, nažalost, ovaj modern način života je napravio to da mi nevjerojatno svake godine oboljavamo sve više od svih mogućih bolesti, a isto tako jako veliki broj osoba oboljeva astme. Specijalno u zadnjih 25 godina i svaka godina je generalno sve lošija, a u korijenu ima upravo ovaj loš način života, loša prehrana i loše liječenje. Statistike pokazuju da svaka 10. osoba u svijetu ima neki oblik astme, a broj oboljevih stalno raste. Razlog tome je suvremeni način života, zagađeni zrak, stres, nedostatak vitamina, minerala, nezdrava prehrana, smanjena tjelesna aktivnost i stalna izloženost kemikalijama u hrani i kozmetici. Djeca i mlade osobe osobito su ranjive skupine jer njihova pluća još nisu potpuno razvijena, pa su osjetljivija na štetne utjecaje okoline. Ono što čini astmu posebno složenom je činjenica da se ne može potpunosti izliječiti, ali se može vrlo uspješno držati pod kontrolom. I ključ nije samo u lijekovima, već u razumijevanju bolesti, prepoznavajući okidače bolesti, pravilnoj prehrani, jačanju imuniteta i zaštiti pluća, uvijek i samo uvijek sa zdravim načinom života, zdravim životnim navikama i prirodnim lijekovima. Nitko nikada koji je uzimao kemijske sintetske lijekove, kojima ćemo malo kasnije pričati, nije se izliječio od astme kada ih je uzimao mjesecima i godinama, a što je gore, što ih više uzimate, kupite više još tih nuspojava i kasnije problemi nastaju. Mogu vam reći, kod neliječenih osoba astma sa vremenom može dovesti do oštećenja plućnog krila, smanjenja kapaciteta disanja i kronične iscrpljenosti organizma zbog stalnog manjka kisika, a s druge strane uz pravilnu terapiju, prirodne lijekove i zdrav način života, većina ljudi sa astmom može voditi potpuno normalan i aktivan život. Baviti se sportom, planinariti, pa čak i pjevati i svirati instrumente koji zahtijevaju jak dah. Astma dakle nije kraj slobodnog disanja, već poziv tijela na promjenu.
Da naučimo disati svjesnije, hraniti se pravilnije i njegovati pluća kao organ koji nas doslovno povezuje sa Božjim darom, a to će biti dar samoga zraka. I prije što nastavimo pričati o samoj astmi, imam jednu veliku vijest. Od nedavno u ordinaciji imamo mogućnosti prevesti bilo koju medicinsku dokumentaciju iz bilo kojeg kraja svijeta na bilo kojem jeziku svijeta. I svi koji želite moju pomoć za liječenje vaših bolesti kao što su astma, bolesti pluća ili bilo koja druga bolest, kontaktirajte moju ordinaciju na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Pošaljite nam dokumentaciju putem Vibera, Whatsappa ili e-maila. I to je danas super jednostavno, uslikajte sa mobitelom vaše nalaze i pošaljite nam Viberom ili Whatsappom ili e-mailom i ja ću osobno proći vaše nalaze, javit ćemo se povratno vama sa mišljenjem o vašim nalazima i ponudit će vam opciju naših ili mojih konzultacija bez dolaska u moju praksu. Na ovaj način radimo sa cijelim svijetom, evo 26. godinu i ja ću specijalno za vas napraviti poseban program prirodnog liječenja, zdravih životnih navika i ciljanih prirodnih lijekova koji liče uzrok vaše astme na prirodan i siguran način ili bilo koje druge bolesti, čak ćemo prirodne lijekove dostaviti na vašu kućnu adresu. Iz bilo koje kraja svijeta na bilo kojem jeziku slobodno mi se javite, bit će mi jako drago pomoći vam. Idemo dalje pričati o astmi. Koji su simptomi astme? Astma se može pojaviti u bilo kojoj životnoj dobi, iako se najčešće javlja u djetinjstvu. Kod nekih osoba simptomi s godinama slabe, dok kod drugih bolesti ostaje prisutna cijeli život. Ono što je važno razumjeti jest da se astma ne pojavljuje iznenada. Tijelo dugo prije prvog ozbiljnog napadaja šalje suptilne signale. Samo ih moramo prepoznati, a prvi simptomi obično počinju laganim stezanjem u prsima, osjećajem težine i manjkom daha nakon fizičkog napora. Mnogi ljudi u toj fazi misle da je riječ o slabim plućima ili lošoj kondiciji. Međutim, ako se uz to javlja i noćni kašalj, osobito između 2 i 4 ujutro, i ako osjećate da vam je disanje otežano, kad ste izloženi prašini, hladnoći, dimu cigareta i stresa, to su prvi jasni raniji pokazatelji same astme. I ključ je, kao i uvijek, to shvatiti u onim prvim početnim fazama, jer onda je najjednostavnije liječiti bilo koji oblik same astme. I kada govorimo o samoj astmi, u težim slučajevima napadaji mogu nastupiti naglo. Disanje postaje sve pliće, prsa se stežu, kao pod obručem, a osoba instinktivno sjeda, podiže ramena i pokušava udahnuti sve više zraka. Kod djece se često vidi uvlačenje kože između rebara prilikom disanja. To je znak da pluća rade pod velikim opterećenjem. I astma ne djeluje samo na pluća, već na cijeli organizam. I tijekom napadaja dolazi do manjka kisika, što može uzrokovati vrtoglavicu, znojenje, ubrzani rad srca i osjećaj panike. Dugotrajna neliječena astma vodi u kroničnu iscrpljenost, smanjeni imunitet i osjetljivost infekcije na same dišne puteve i kao uvijek se mora razmišljati kako da se ovi simptomi, sama astma u samome korijenu počinje liječiti na pravilan način. I uvijek će to biti zdrav način života i zdrave životne navike i prirodni lijekovi, a jedna od glavnih uloga će imati vitamin koja bude malo kasnije govorio. Što se tiče same astme, možemo reći da simptomi često dolaze u valovima. Jedno razdoblje može biti bez ikakvih tegoba, a zatim se zbog nagle promjene vremena, alergena ili stresa javi novi napad. Upravo ta promjenjivost čini astmu nepredvidljivom i zahtijeva od oboljele osobe stalnu pažnju prema njegovom vlastitom tijelu i načinu života. Stoga je prepoznavanje ranih simptoma ključno. Što se ranije reagira, bilo promjenom prehrane, smanjenom izloženosti alergena ili uvođenjem prirodnih lijekova, to se može poboljšati. Astma nije samo bolest dišnog puteva, to je odraz cjelokupno stanje organizma i ravnotežu između imunološkog sustava, živčanog sustava i okolišima kojima dišemo. I mi, kada govorimo naravno o astmi, postoji nekoliko različitih uzroka, njih ima naravno više, koji uzrokuju samo naravno astmu, a jedan od glavnih uzroka zašto ljudi nažalost dobivaju astmu, bit će ona genetska predispozicija. To znači, ako netko u vašoj obitelji prije imao samo astmu, imate povećani rizik od razvijanja astme. Možemo reći
A ako jedan od roditelja boluje od astme, dijete ima 30 do 40% veću šansu da će razviti slične simptome. Ako oba roditelja imaju astmu ili alergije, rizik raste i do 70%. Nasljeđuje se takozvana atopijska sklonost, povećana osjetljivost imunološkog sustava na uobičajene tvari iz okoline. Kod takvih osoba dišni putevi reagiraju pretjerano i na male količine alergena, izazivajući grčeve i upalu. Jedan od uzroka su alergeni iz okoline i to ćete jako lijepo vidjeti, moji dragi gledatelji, to su alergeni od grinja, od pljesni, od čak prašine ili oni sezonskih fanjskih alergena. Jedan od uzroka koji potiče svu tu reakciju kašljanja, teškoga disanja i napadaja bit će izloženosti alergenima i to je jedan od ključnih razloga shvaćanja prirodnog liječenja astme, jer biti će koji alergeni potiču samu astmu, pa da onda i njih smanjimo na sami minimum. Što još uzrokuje samu astmu? Prije svega, onečišćenje zraka i toksini. Zrak koji udišemo postao je jedan od glavnih neprijatelja pluća. Dim cigareta, ispušni plinovi automobila, industrijski dim, čestice plastike i prašina sadrže tisuće mikroskopskih otrova koji svakodnevno ulaze u naš dišni sustav. Kod osoba sa genetskom sklonošću to može potaknuti kroničnu upalu i oštećenje epitela bronha. Djeca koja odrastaju u urbanim sredinama sa visokim stupnjem zagađenja imaju znatno veći rizik od razvoja astme u upotrebi i usporedbi sa djecom koja žive u prirodi ili ruralnim područjima, i zato mi danas jako dobro i jasno vidimo u velikim gradovima gdje je jako velika izloženost svim tim silnim plinovima. Studije jako lijepo pokazuju da osobe i specijalno djeca, ali mogu biti i odrasle osobe, su izloženi tim štetnim faktorima iz okoliša, imaju povećano i sve više zapravo svake godine same astme. Međutim, uzroci astme su još mnogi. Prije svega, govorit ćemo o infekcijama dišnog sustava, jer virusne i bakterijske infekcije, posebno u ranom djetinjstvu, mogu trajno oštetiti sluznicu bronha i učiniti je preosjetljivom. Česte prehlade, bronhitisi i upale pluća su često okidač za pojavu prvih simptoma astme. Kod odraslih kronične infekcije i neliječeni sinusitisi mogu također pogoršati postojeću astmu, stvarajući stalni izvor upale i nadražaja dišnih puteva. Jedan od faktora rizika će biti stres i hormonalne promjene. Iako se astma obično promatra kao fizička bolest, psihološki čimbenici igraju veliku ulogu. Stres aktivira simpatički živčani sustav, povećava razinu kortizola i adrenalina, što dovodi do stezanja dišnih puteva i smanjenog dotoka kisika. Dugotrajan stres oslabljuje imunološki sustav i čini tijelo osjetljivim na alergene i infekcije. Kod žena hormonalne promjene tijekom menstrualnog ciklusa, trudnoće ili menopauze mogu čak pojačati simptome same astme, a to vi možete jako lijepo vidjeti, specijalno žene, specijalno oko menopauze ili same menopauzalnih tegoba, hormoni estrogen, progesteron padaju, njihov zaštitnički učinak slabi i žene čak u onim situacijama dobivaju još puno gore simptome i samu astmu. Isto tako, jedan od glavnih okidača same astme bit će kroničan nedostatak minerala i vitamina, što veliki broj od vas to ne shvaća, a nažalost zapravo jako loše znanje o svakodnevnoj prehrani i kroničnom nedostatku tih bitnih minerala i vitamina može značajno pogoršati astmu. I zadnju situaciju što ću vam reći bit će fizička neaktivnost, pretilost i sjedilački način života. I to je taj moderan način života sa lošom prehranom, cijeli dan ne sjedimo, ležimo, imamo prekomjernu tjelesnu težinu i fizički smo neaktivni, to sve pogoršava samu astmu. I idemo dalje sa emisijom, moji dragi gledatelji. Htio bih vam ukratko reći kako moderna medicina pod navodnicima liječi vašu astmu. Jako dobro me saslušajte. Suvremena medicina astmu prepoznaje kao kroničnu neizlječivu bolest koja zahtijeva dugotrajno praćenje i kontrolu simptoma. Terapijski pristup temelji se na smanjenju upale u dišnim putevima i sprečavanju njihovog suženja kako bi se bolesniku omogućilo što normalnije disanje i smanjio rizik od ozbiljnih napadaja. Prvo što koristite se nazivaju bronhodilatatori, poznati kao lijekovi za hitno olakšanje. Djeluju tako da opuštaju mišiće oko bronha, čime se dišni putevi proširuju i zrak lakše prolazi u pluća.
Najčešće se koriste u obliku inhalatora ili sprejeva, na primjer salbutamol, ventolin i fermoterol, a njihov učinak nastupa unutar nekoliko minuta i traje nekoliko sati. Ovi lijekovi ne liječe upalu, nego samo privremeno smanjuju simptome i to želim da jako dobro shvatite. Kod bilo koje kronične bolesti i bilo koje bolesti imate dva pojma koje su u potpunosti različita, a vi ih u potpunosti miješate. Prvo će biti uzrok bolesti, drugo će biti simptom bolesti. To nije isto, moji dragi gledatelji. Astmu nešto uzrokuje, kao ono sve što sam tamo rekao. I na to moramo voditi računa. Vi kad uzmete kemijski sintetski lijek, on privremeno smanji simptom, a to apsolutno ništa ne znači, dok je vama uzrok bolesti tu prisutan. Problem je što vi te kemijske lijekove uzimate tjednima, mjesecima, godinama i zajedno sa njime uzimate nuspojave kemijskih lijekova. Da, moji dragi gledatelji, ti kemijski lijekovi nisu čudo prirode koji savršeno se uklapaju u vaš organizam, nego su kemijske supstance koje su napravljene da vam smanje simptom, a da vam uzrok pogoršavaju. I to je jedan od onih razloga zašto nikada ne možete izliječiti astmu i sve ste gori i gori. Druga skupina lijekova koji često konzumirate nazivaju se kortikosteroidi. Ili se nazivaju inhalacijski kortikosteroidi. Neki od primjera su budesonid, fluktikazon, momentazon, koji se koriste svakodnevno neovisno o prisutnosti simptoma. Oni djeluju protuupalno, smanjuju oticanje sluznice bronha i sprječavaju stvaranje sluzi, čime se dugotrajno smanjuje osjetljivost disnog sustava. U težim oblicima astme liječnici mogu prepisati oralne kortikosteroide poput prednizola, koji imaju snažan učinak, a još veći rizik od nuspojava. Unatoč učinkovitosti ublažavanja simptoma, ovo nikako nije rješenje, a šta se događa? Vi kada razmišljate o tim kemijskim lijekovima što im uzimate, ja znam da svi vi to uzimate i da, mislim, ja vas i razumijem, moji dragi gledatelji, vi jednostavno nemate drugog izbora. Vi morate poslušati vašega liječnika, koliko god to vašem djetetu, vama bilo sve gore i gore, vi i dalje nemate saznanja ni što vam zapravo može pomoći. Problem je što sve mi danas jako dobro vidimo da astma kao i druge bolesti su u rapidnom pogoršanju upravo radi ovakvog načina razmišljanja. Što se događa kada vi recimo uzimate kortikosteroide ili te inhalacijske bronhodilatatore drugi vremenski period? Hoću vam samo reći ukratko šta će se događati vama. Prije svega, često ćete dobiti suhoću usta i promuklost zbog iritacije sluznice. Možete imati česte gljivične infekcije kao kandidijaza u ustima ili grlu. Često ćete imati povećan apetit i nakupljanje masnog tkiva, te povišeni krvni tlak i promjene razine šećera u krvi. Jedan od rizika i nuspojava mogu biti osteoporoza, možete razviti gubitak koštane mase, te hormonalni poremećaj zbog utjecaja na nadbubrežnu zvijezdu. Te općenito slabi imunitet, slaba otpornost organizma. Zato mislim, to je samo jedan od kratkih simptoma. Vi kad razmišljate o samim simptomima ili nuspojavama samih tih kemijskih lijekova, pročitate na onim uputama, a zapravo ponajprije sami sebe gledajte što se događa s vama. Jeste li vi zdrava osoba kada uzimate inhalacijske bronhodilatatore ili kortikosteroide? I vi se svi, nažalost, pomirite s time da se simptomi sat, dva, dan, dva malo bolji, a kasnije situacija bude sve gora i gora. I zato ću, moji dragi gledatelji, danas preporučiti jako bitnu informaciju. To će biti najvažniji vitamin za sprečavanje astme, a to će biti vitamin C. Vitamin C, poznat kao askorbinska kiselina 1, je od ključnih mikronutrijenata za normalnu funkciju imunološkog sustava i zdravlje dišnih organa. Njegova važnost kod astme posebno je istaknuta jer djeluje na više razina, od smanjenja upale i oksidativnog stresa, pa do poboljšavanja funkcije pluća i zaštite dišnih puteva od oštećenja. Kod osoba koje pate od astme, organizam je često u stanju kroničnog oksidativnog stresa, što znači da u tijelu ima previše slobodnih radikala, a premalo antioksidativne zaštite. I realno, ovo je sad onako okvirno razmišljanje, to nije za svaku osobu, ali nekakav minimuma je da svakodnevno uzimate od 1000 do 1500 mg vitamina C u 3 preporučene dnevne doze. Možda ujutro, možda u podne, možda i navečer. Međutim, ključ je shvatiti. Vi trebate jesti hranu koja je bogata vitaminom C, to je sasvim ok,
ali u najvećem broju slučajeva jedete jako lošu hranu. I ukoliko imate astmu, morate uzimati visoko kvalitetne dodatke prehrani bogate vitaminom C, kasnije ćemo još reći ostale nutrijente, ali u čistim prirodnim organskim formama. Kao i sve industrije, tako industrije tih dodataka prehrani varaju vas gdje god stignete, jer često i te velike farmakološke industrije drže i velike firme za proizvodnju takozvanih prirodnih lijekova. I onda vi nažalost uzimate te loše prirodne lijekove ili loše minerale, vitamine dugi vremenski period, a i oni imaju veliki broj nuspojava i jako velikih problema, jer vi u vaše tijelo ne unosite 100% organski vitamin C i kasnije ostale nutrijente. Koji su još minerali i vitamini bitni za zdravlje i sprečavanje astme, to ćemo reći dakle, u daljnjem dijelu emisije, i još ću vam govoriti koji bi dodatak prehrani preporučio vama da odmah počnete uzimati da poboljšate ove zdravlje korijnih dišnih puteva. Ali kako vitamin C još djeluje na samu astmu? Prije svega to je snažan antioksidans koji štiti plućno tkivo. Vitamin C djeluje kao najvažniji vodeno topivi antioksidans u organizmu. Kod astmatičara je razina oksidativnog oštećenja stanica bronha značajno povišena zbog stalne upale i izloženosti vanjskim nadražajima poput prašine, dima ili zagađenja. Vitamin C neutralizira slobodne radikale koji nastaju u procesu upale, čime sprečava daljnje oštećenje sluznice i smanjuje oticanje dišnih puteva. To dovodi do bolje prohodnosti bronha i smanjenja učestalosti napada. Osim toga, askorbinska kiselina potiče obnavljanje oštećenog plućnog tkiva, osobito kod osoba koje su dugo bilo izložene dimu cigareta, industrijskim isparavanjima i alergijskim tvarima. Ono što morate znati, vi kada uzimate vitamin C, on će vam smanjiti one loše napadaje kašlja, otežanog disanja, čak i one panične napadaje, jer ima mogućnost smanjiti razinu upale. Samo ga morate uzimati u adekvatnim preporučenim dnevnim dozama i to naravno dugi vremenski period. Isto tako, uzimajući vitamin C i ukoliko imate samu astmu, on vam pojačava imunitet i poboljšava protok zraka kroz dišne puteve i povećava sposobnost pluća da apsorbiraju kisik. Te na staničnoj razini potiče sintezu kolagena, osnovnog proteina koji čini strukturu plućnog tkiva. Time se održava elastičnost bronha i sprečava njihovo oštećenje. Osim toga, vitamin C poboljšava cirkulaciju u plućima, što omogućuje bolju oksigenaciju tkiva i smanjuje osjećaj zaduha i iscrpljenosti koji su česti kod astmatičara. Te ublažava bronhokonstrikciju i smanjuje napadaje jer opušta glatke mišiće bronha, čime se smanjuje suženje dišnih puteva koji izazivaju napadaje astme. I također vitamin C pomaže tijelu da oslobodi se toksičnih tvari i teških metala, što je nevjerojatno bitno za reći. Ali slušajte mi sad, ovo je jako bitno za reći. Treba vam vitamin C, treba vam vitamin D i treba vam magnezij, treba vam cink. Ovo su 4 nutrijenta koji su ključna za osobe koje imaju astmu. I njih morate uzimati svaki dan u adekvatnim, čak i puno povišenim dozama, specijalno ako ste u nekakvoj fazi loših simptoma same astme. Jeste zapamtili vitamin C, vitamin D, magnezij i cink. I sad ono što ću vam preporučiti, moji dragi gledatelji, svi vi koji znate vrhunskog kvalitetnog proizvođača dodataka prehrane koji ima ove sve minerale, vitamine u 100% organskim formama, molim vas, uzimajte ih svaki dan i tu mogu vam značajno pomoći. Međutim, ukoliko ne znate, ja ću vam preporučiti, svi vi koji imate astmu, na mom dućanu Zdrave hrane imate kupiti vjerojatno najbolji multivitaminski napitak u svijetu. Preporučit ću vam da uzmete nešto što se naziva Power Cocktail, to vam ovako dobit ćete u jednoj kutici, unutra imate vrećice specijalnih multivitamina koji se piju u 2 napitka dnevno. Optimalni set su vam čisti 100% organski minerali i vitamini iz najboljih prirodnih izvora koji pijete, rekao sam, u 2 napitka dnevno. I šta se onda događa? Dakle, sve informacije o kupnji naravno imate dolje ispod videozapisa i ovaj dodatak prehrane se šalje iz Njemačke direktno u cijeli svijet i smatra se jednim od najboljih, možda i najbolji dodatak prehrane u smislu multivitamina. I šta vi dobivate sa optimalnim setom? To znači da svakodnevno u vaše tijelo unosite 100% organske minerale, vitamine, vitamin C i vitamin D i magnezij i cink i još nekoliko, a negdje 20 do 30 ostalih nutrijenata koji vam rapidno mogu poboljšati generalno vaše zdravlje. I zato vam preporučujem, ovo uzmite za 3 mjeseca.
kupite dodatak prehrani, imate dolje kupiti i uzmite za 3 mjeseca i pijte svaki dan 3 mjeseca zaredom i to će vam možda biti dovoljno da napravite 1 ili 2 puta godišnje i da onda vi u vaše tijelo kompletno oporavite i vratite sve te minerale i vitamine koje vama nedostaju, a to vam lako moglo pomoći ukoliko imate astmu. Moji dragi gledatelji, to su informacije moje za danas, za sve vas astmatičare, osobe koje imate bolesna pluća i naravno zadnji dio emisije je ostavljen za čitanje same Biblije. Znači ću čitati nešto jako interesantno, biti će Evanđelje po Marku, to će biti 5:35-41. U Bibliji piše stišavanje oluje na moru. Uvečer istoga dana reče im, prijeđimo na drugu obalu. A oni otpustiše narod i povezaše Isusa onako kako tu bijaš u lađici. Pratile su ga i druge lađice. U to nastade silna oluja, a valovi su tako navalili na lađicu da su je već napunjali. On bijaše na krvi i spavaše na jastuku. Tada da ga probude i reknu mu, učitelju, tebe se ništa ne tiče što mi ginemo. A on se tada probudi, zaprijeti vetru i reče moru, utišaj se, umukni. Vjetar prestade i nastade velika tišina. A njima reče, zašto se toliko strašite? Kako nemate vjere? Njih spopade velik strah, te su jedan drugome govorili, tko je dakle ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju? Ova scena, iako se odvija na moru, zapravo govori o našim unutarnjim olujama, koje svakodnevno proživljavamo, o strahu, tjeskobi i neizvjesnosti, koje mogu zahvatiti naše tijelo i duh. Astma, baš poput oluje, napada naglo i snažno, oduzimajući vam dah i osjećaj kontrole. U tim trenucima čovjek često osjeća paniku, isto kao učenici u lađici. Ali poruka je koju nam Isus daje jasna, smirenje i iscijeljenje dolaze kroz vjeru i povjerenje u Božju prisutnost. On je u našoj lađici, iako ponekad izgleda kao da spava. Kad ga pozovemo, kad mu se obratimo sa vjerom, on ima mogućnost da utiša naše unutarnje oluje. One u mislima, one u srcu, ali i u tijelu. I u kontekstu današnje teme, ovo evanđelje nas podsjeća da i bolest, pa i astma nisu kraj niti kazna, već poziv na mir i povjerenje. Dok radimo na jačanju tijela, dok brinemo o plućima, prehrani i unosu vitamina C, koji štiti naš dah, ne smijemo zaboraviti da je duhovni mir jednako važan kao i fizičko zdravlje. I zato ja uvijek nađem iz svih skorih 48-49 godina koliko živim svoje utjehu, mir, uvijek prolazim u Bibliji i mudrostima, vjeri da je Isus uvijek uz nas, da je Bog uvijek uz nas i da nas čuva. I vi svi koji imate astmu, kada nađemo nekakvu utjehu u duhovnom smislu, i naša astma će biti lakša. Da se odvojimo od svih ovih negativnosti što nas obasipaju sa svih strana, gdje je cijeli svijet napravljen, u svojoj tišini, pročitamo malo Biblije, pomolimo se dragome Bogu i onda počnemo vjerovati još u zdrav način života, vjerujemo u prirodne lijekove i onda dajemo si šansu da se oporavljamo. Ono što je ključno za shvatiti, niti jedan prirodni lijek, niti jedan zdrav režim prehrane, niti jedan mineral i vitamin vas ne može brzo izliječiti. I to ono što svi nemate dovoljno strpljivosti, pogotovo kada ste dugo, teško, kronično bolesti, svi očekujete, jer su vama tako cijelo vrijeme govorili, uzmite Ventolin, popite nekakvu tabletu, uštrcajte nekakvu kemikaliju u nos i vama je brzo bolje. I onda svi očekujete brza, jednostavna i jeftina rješenja, a to nažalost, moji dragi gledatelji, ne postoji. Ona osoba koja će reći danas živit ću zdravo, imat ću zdrave životne navike, to ću raditi cijele godine, cijeli život, ta osoba će u potpunosti iskontrolirati bolesnu astmu, a svi ostali koji mislite da ćete živjeti recimo 5 dana zdravo, tjedan dana zdravo, mjesec dana zdravo i onda nećete biti zdravi, to nemojte ni očekivati jer to nije moguće. Prirodni lijekovi djeluju savršeno, djeluju polako ili sigurno, a na vama je očito da to prihvatiti ili nećete. Dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav!